Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u Zapadnu stranu. Naša današnja gošća je nova ravnateljica Dječjeg vrtića Maslačak, Gordana Hibl. Gordana, dobar dan. Dobar dan i vama. Evo, kako vam je bilo preuzeti novu funkciju u Dječjem vrtiću Maslačak? Kako vam je bilo preći iz odgojateljice na jednu novu poziciju, to jest ravnateljice? Pa eto, mogu reći da sam imala na neki način dobre okolnosti što sam ostala u vrtiću u kojem i radim. I to je kolektiv koji već dobro poznajem. To su moje drage kolegice s kojima već dugi niz godina radim i mogu biti ponosna da sam u kolektivu u kojem postoji jedna dobra kultura ustanove koju sam zapravo samo trebala naslijediti i sad nastaviti. Znači, sve vas je dobro dočekalo, svi papiri su bili uredni. Jeste li imali podršku svojih kolega i kolegica, možda ne svih, ali ovih najbližih sigurno da? Pa ja vjerujem da područni objekt u kojem sam radila, da su eto mi iskazali određenu podršku, ali kad kažete u što sam došla u proljeće, došla sam u vrtiću, zapravo uvijek gužva i veselo jer je mnogo djece i uvijek je nekih događanja. I zapravo došla sam u vrijeme kad je počinjala pripreme za završnu svečanost, za oproštaj predškolaca iz našeg vrtića. I to je onda dosta vrijeme užurbanih aktivnosti i priprema u kojima sudjeluju i roditelji i cijeli kolektiv. Tako da zapravo je stalno aktivno kod nas i o opuštenoj atmosferi je vrlo teško govoriti. Osim kad radite s djetetom jedan na jedan, ali čim je to zapravo nekakvi niz događanja, tada je zahtjeva dosta aktivnosti od svake osobe koja radi, pa tako i od mene kao nove ravnateljice. Evo, s kakvim izazovima se susrećete svakodnevno? Dolaze vam roditelji s nekim upitima ili rješavate uglavnom papirologiju? Što radite? Pa puno toga, ali iznad svega najveći izazov mi je zapravo raditi u vrtiću koji funkcionira na 4 lokacije. To znači da smo dislocirani, da imamo 2 područna objekta u općini Brdovec i žao mi je što zapravo je moje sjedište i moja uprava je samo u centralnom objektu. Ja ne mogu biti u isto vrijeme u 4 kuće i žao mi je što zapravo neke moje drage ljude srećem i djecu puno rjeđe, jer takav sad mi je opis posla da moram više sudjelovati u nekim računovodstvenim aktivnostima, u logistici, u organizaciji. I onda je to možda najveći izazov kako nekako pomiriti to što ne mogu biti prisutna češće na našim dislociranim lokacijama. Da li vam nedostaju djeca ovako? Zapravo njihovi zagrljaji su mi najdraži i oni me opuštaju. Iako, nažalost, su sada sve rijeđi, ali naročito što sam zapravo ostavila svoju skupinu djece s kojom sam radila zadnje 3 godine u područnom objektu našem u Januševcu. I zapravo sam sretna kad tamo dođem, jer je to njihovi zagrljaj koji me onako vedro dočekaju, mi daju jedan pozitivan feedback. Da sam možda osoba koja sam im draga i onda mi je lakše dalje krenuti u nove izazove. Evo, recite, za današnju djecu najčešće kažu da su neodgojena ovakva, onakva. Kakvi su roditelji te djece? Evo, srećete se s njima često. Pa čujte, taj izraz neodgojena zapravo u vrtiću je malo teže osjetiti, jer to je još vrijeme kada zapravo, ajmo reći, modeliramo djecu, da na neki način im ukazujemo što bi bio pravi put. Češće se zapravo susrećemo sa nekim delikvencijama u kasnijoj dobi, u onoj populaciji mladih koji zapravo, nažalost, nam i devastiraju naša dvorišta u vrtiću. Ali mi s našom djecom nastojimo onako ih njegovati i usmjeriti da vide što je pozitivno i kako bi trebali danas sutra funkcionirati u društvu kao odgovorne osobe. Utječe li puno vrtić na to kako će se dijete kasnije razvijati? Može li vrtić zamijeniti roditelja? Može li vrtić usmjeriti dijete nekim drugim putem kamo ga je roditelj možda krivo poslao? Ajmo to tako reći. Pa ne. Odmah ću kategorički reći da roditelj je taj koji zapravo daje one prve osnove koje treba jedna osoba danas sutra u životu nositi. Naravno da mi tu pomažemo, da smo mi tu suradnici, da smo partneri, da pomažemo. Možemo usmjeriti, ali iznad svega mislim da dijete najviše vremena provodi u svojem okruženju sa roditeljima i da oni su
na neki način ima puno veze i sa genetikom i sa onime što svaki dan vide u kući. No, naravno da možemo utjecati. Ne možemo samo tako promijeniti dijete, ali možemo utjecati svojim stavovima, svojim svakodnevnim aktivnostima u vrtiću. Evo, recite nam, jeste li imali iskustva u inozemstvu što se tiče odgajanja djece, vrtića i toga? Koliko se to razlikuje u Europi nego kod nas? Imate li nekakve naznake? Pa ja mogu reći, prolazila sam kroz neke države Europe i imam i neke spoznaje od, recimo, istaknutih profesora i znanstvenika i kada uspoređujemo rad u predškolskom odgoju i obrazovanju u odnosu na Europu i na nas, ja mogu samo reći da se u Hrvatskoj jako dobro radi, jer da zapravo roditelj dobiva puno, da prije svega dijete mu je smješteno u jednu ustanovu uz odgajatelje koji imaju višu stručnu spremu, pa čak i visoku, i suport jednog stručnog tima koji čine psiholog, pedagog, glavna medicinska sestra, logoped, i plus toga tehničko osoblje, i svi djeluju i računovodstvo kao jedan tim u našim vrtićima u Hrvatskoj. Dok u Europi mogu reći da ima možda eksperimentalnih vrtića, ali ako krenemo u Skandinaviju, to je jedan sasvim drugi standard, ali puno puta čujem naše ljude koji dolaze to iz Njemačke pa kažu kako zapravo nemaju gdje zbrinuti dijete, a naša djeca dobe, prije svega kad kažem onu skrb od obroka, da ne govorimo o odgojno-obrazovnom procesu koji je kvalitetan i u kojem educirani odgojitelji itekako nude djeci kvalitetne aktivnosti. Tako da Europa ima možda svoje standarde u smislu da imaju više zaposlenih na manji broj djece, ali mi nudimo kvalitetu i puno toga dokumentiramo o onome što radimo s djecom, bilježimo njihova napredovanja i na temelju toga onda zapravo i nudimo nove programe. Evo, htio sam vas pitati jedno zanimljivo pitanje. Tiče se jedne scene koju sam ja primijetio u Austriji. Naprimjer, žena sa dvoje djece koji ih vodi na uzici. Jeste li to primijetili u Hrvatskoj i što općenito mislite o tome? Jao, meni. Ima danas svakakvih pomagala kojima se možda ono jasličko ili maloj djeci želi pomoći. Možda ja nisam tu dovoljno educirana sa one zdravstvene strane, sa one fiziološke strane, koliko su dobre neke nosiljke za majke, za male bebe. Doduše, i mi smo za jasličku djecu imali određenu užad kojem se zapravo može kontrolirati djecu i učite ih nekakvom kolektivnom kretanju. Pa sada možda na prvi pogled ovo sve što kažete zvuči ružno. Ne znam što da kažem. Ovisi. Ako je to nužda, onda ćemo reći da je opravdano, ali nisam sigurna da je dobro rješenje. Imate li ovoga nekakvih izazova što se tiče bolesne djece u vašim vrtićima? Postoji li autizam, postoji li ovoga? Pa dobro, stvari? Bolesna djeca, sad smo se malo, ste se možda, ispravit ću vas, imamo djecu s teškoćama u razvoju. Bolesna djeca ne mogu biti u kolektivu jer oni su zbog svoje bolesti moraju ostati kod kuće da ozdrave, da dobe određenu liječničku terapiju. No, djeca s teškoćama u razvoju su nam itekakav izazov i pokušavamo biti maksimalno senzibilizirani za roditelje te djece. I evo, pregovarali smo i sada sa odjelom za društvene djelatnosti u gradu Zaprešiću, znači sa osobama koje tamo rade i koje isto tako razumiju naše probleme i probleme roditelja. I mi naravno smo u naš vrtić upisali djecu s teškoćama u razvoju. Mi ih rado želimo kod nas. I zahvaljujemo gradu što nam je sada sufinancirao asistente za djecu s teškoćama u razvoju. No, ne želim biti nezahvalna i neskromna, ali mi smo sada dobili asistente, to su studenti koje smo trenutno našli na tržištu, koji na neki način i nisu educirani za taj posao, nisu ni odgojitelji, jer odgojitelj nije defektolog ni rehabilitator, a kamoli asistent. No, u ovim prvim danima osjećamo ih kao dobru pomoć. Mislite li da bi bilo dobro da se i za njih uvede nekakva vrsta edukacije? Za koga? Za njih? Za asistente u nastavi. Apsolutno, sada već moj stručni tim, naša psihologinja i logopedinja, evo ovih dana
provode intenzivne razgovore s asistentima i upućuju ih u to kako individualizirano raditi s tom djecom. Naravno u suradnji sa odgojiteljima kod koje su ta djeca. Evo, možete nam reći nešto o sebi. Kada ste se vi upustili u taj neki pedagoški smjer? Kako ste se upustili uopće u tako neki smjer u životu? Evo. Pa sad, bilo je to davno. Ja sam od uvijek zapravo htjela biti i učiteljica i odgajateljica. I eto, spletom okolnosti sam zapravo upisana u ondašnji pedagoški obrazovni centar u Zagrebu, u Habdelićevoj, u jednom prekrasnom kraju gornjegradskog zagrebačkog okruženja, gdje sam završila srednju odgojiteljsku školu i ubrzo počela raditi. Našla sam se u toj profesiji, što god možda generacije i roditelja iza mene mislili. I za mene osobno stoji jedno zadovoljstvo, jer u svakom poslu čovjek treba nekako kroz godine izgraditi svoju profesiju i nositi se i sa onim teškim situacijama, ali i dati sebe. Morate dati sebe i dati se djeci, pokazati im da ste vi tu zbog njih, da ih uvažavate i da jednostavno, ako vas dijete treba, da je ono jednako vama. Ja to osobno stvarno mislim, da kao što ste vi sada tu uz mene, ali isto tako i svaki onaj mali Marko ili Ivan ili bilo tko, ako nešto treba, kad god mogu, trebam ga jednako uvažavati. Naravno da uvijek situacije ne mogu to dozvoliti i da zapravo sam ja možda i osoba koja sam voljela kod djece i razviti određenu odnos prema nekim pravilima koja moraju postojati kad uđete u kolektiv ili u ustanovu. To danas i našim roditeljima govorim, jer mi smo društvena bića i trebamo jedni druge, ali isto tako ako želimo biti u društvu, onda moramo poštivati i određena pravila i tako se ponašati. I tu je negdje zapravo i bio moj pedagogija i je zapravo izgrađivanje čovjeka koji je društveno biće. Imate li viziju što želite napraviti u dječjem vrtiću Maslačak? Pa, bilo bi nekako nespretno reći da je to moja vizija, smije biti, ali naravno da ja sam i onako formalno, kad sam htjela postati ravnateljica, morala priložiti u svoju dokumentaciju i jedan strateški plan ustanove i kakvu ju ja vidim. Prije svega, vizija je jedna projekcija kako želim vidjeti naš vrtić, ali ako ja neću osluškivati ljude koji rade uz mene, onda ta vizija nema smisla. I ono što želim zapravo nastaviti je da naš vrtić i dalje bude prepoznat kao ustanova koja je u gradu Zaprešiću i u općini Brdovec dobro funkcionirala, u kojoj su bili zadovoljni i roditelji i djeca i zaposlenici. I prije svega to je moja vizija, da zapravo ostanemo barem dobri kakvi jesmo, a dalje je moja vizija. Želim ponuditi danas mladim roditeljima koji prate što se događa u odgoju i obrazovanju i neke nove programe u našem vrtiću. Iznad svega voljela bi da naši odgajatelji se educiraju, da budu spremni, znači ponuditi skupa sa mnom roditeljima neke nove programe. Mi tako sada krećemo sa novim skupinama engleskog programa, to znači rano učenje engleskog jezika u 10-satnom programu. Znači, to nije tečaj koji se odvija u popodnevnim satima, već je to 10-satni program od kada dijete dođe u vrtić do njegovog odlaska iz te grupe. Mi smo uspjeli skupiti zainteresirane roditelje i sada je u tijeku oformljivanje te dvije grupe. Ja bih voljela da ponudimo danas sutra roditeljima i sportske programe. Tu očekujem pomoć grada Zaprešića. Mi radimo u dosta skučenim uvjetima, pa tako program sportskih aktivnosti je vrlo teško održati, ali mi zato podupiremo naše olimpijade u vrtiću. Ono što je moja želja, a i zahvaljujem mom stručnom timu, a i odgojiteljima koji su već dugo godina i bave radom s darovitom djecom, sve više imamo darovite djece, djeca mnogo toga znaju, žele, mogu i sada upravo radimo na reverifikaciji programa rada s darovitom djecom. Nude nam se naši zaprešićani, određene osobe, da nam pomognu u dobivanju pomoći od EU fondova kako bi mogli obogatiti svoj fond didakte i materijala koje trebamo onda i ponuditi toj djeci koja su darovita.
moja vizija je prije svega dalje ono što je zapravo mi ostavila i moja dosadašnja ravnateljica Dragica Pernar u nasljeđe. Vrtić u kojem su zadovoljni djeca, roditelji i zaposlenici. Moja vizija je i da u našim uvjetima skučenima koje imamo trenutno na Trgu mladosti 6, mi još uvijek radimo u adaptiranim stanovima. Naše 4 skupine djece borave u minimalnim uvjetima. Ja sada sve koji će eventualno pogledati ovu emisiju pozivam da mi pomognu da eto u gradu Zaprešiću vijećnici pronađu kroz godinu dvije u financijskom planu novac da se izgradi u centru Zaprešića jedan dio novog vrtića da možemo izmjestiti ovaj naš prostor u kojem sad boravimo. Jeste li u vezi toga već kontaktirali gradonačelnika? Pa ja moram priznati da nam je naš gradonačelnik zauzet, da sam sa njim uspjela razgovarati i da cijenim njegov rad i da ćemo na tome raditi. Ja sam tek počela i ja vjerujem da ćemo naći zajedničku suradnju. Evo, kad govorimo o cijenama vrtića, neki su zadovoljni, neki nisu zadovoljni. Što vi mislite, jel mogu biti roditelji zadovoljni sa tih 700 kuna mjesečno koliko se plaća? Zapravo 720 kuna plaćaju roditelji općine Brdovec. To je ona učešće roditelja u odnosu na onaj drugi dio koji plaća općina Brdovec. Dok u Zaprešiću je cijena 590 kuna za program, 10-satni program vrtića. Ako gledamo okružje u kojem živimo, znam da ima i skupljih i jeftinijih vrtića u odnosu ako gledamo roditeljski džep. Ali ja opet moram reći da dijete koje boravi do 10 sati u vrtiću dobije mnogo toga za taj novac, koji ja znam da je u standardu u kojem živimo velik za roditelje, ali dijete osim što dobije svu skrb, njegu, zdravstvenu, 3 obroka plus užine, voćne i napitke, radi, dijete je smješteno uz educirani kadar i sve što mi trebamo, ovo nam je još premalo. Premalo, ali ja razumijem i potrebe roditelja. Evo, jednom kad završi to razdoblje dječjeg vrtića kod djece, kreće osnovna škola. Mislite li da je taj preobražaj iz vrtića u osnovnu školu dobar? Evo, samo ću spomenuti, u vrtiću je kreativno se radi, crta se, boja se, kad se dođe u školu to je već malo nešto oštrije, ono mora se pisat, mora se učiti i pamtiti. Znam na što ukazujete, zapravo mi govorimo o obrazovnom sustavu, onom školskom koji je možda još uvijek malo tvrd, ali ja moram reći da znam već mnogo učitelja i učiteljica koje su se prilagodile i prilagođavaju se onome što bi trebao sadržavati novi kurikulum. I već više godina znam dosta učitelja i učiteljica koje se prilagođavaju i onome što smo mi nudili u predškolskoj grupi u našem vrtiću. Mi njegujemo jednu dobru suradnju sa našim okolnim školama, od osnovne škole Augusta Augustinčić u Zaprešiću do osnovnih škola u Šenkovcu i u Brdovcu i u Prigorju Brdovečkom. Njegujemo vrlo dobre odnose i zapravo pripremamo našu djecu za taj prijelaz iz vrtića u školu. I mislim da je on dobar i da su učitelji spremni i da tu surađujemo. Ono što će dalje djeca kroz svoje osnovno obrazovanje dobiti od škole, ja tu mogu samo nešto podržati ili ne, ali to će rješavati oni na drugim institucijama, druge institucije. Evo, ja ću vam sad pročitati nešto što je rekao dr. A.C. Heyman, pa evo vi prokomentirajte tu rečenicu. Znači, kaže, djeca su naša budućnost, budućnost svih ljudskih napora u dječjim je rukama. Kada ih zaštićujemo, hranimo, odgajamo, inspiriramo, brinemo se za civilizaciju sutrašnjice. To je rekao dr. A.C. Heyman, a koji je vaš komentar na to? Apsolutno. Apsolutno se slažem. Djeca su naša budućnost, odnosno oni su tu oko nas, naši, oni trebaju sad nas, mi ćemo trebati njih. I kako ih usmjerimo da promišljaju, tako će nam se to vratiti. Život je ono dvosmjerna ulica, jer zapravo kako se možda ponašamo u kontaktu sa odraslima, oni to primjećuju. I oni će to tako od nas upiti, naučiti, vidjeti i tako će nam jednog dana i vratiti većina. Tako da ja vjerujem i ono što je zapravo bi trebao biti neka moja poruka meni samo i svima koji me žele čuti, da samo radimo ono što želimo da i naša djeca rade sada i za 10-20 godina.
Evo, da li su srećete tu ovoga, sad već odraslu djecu, to su za vas uvijek djeca, ja mislim, ali da li su srećete ovako negdje vani, pitate ih što sada rade u životu, ovoga, kakvi su odgovori, jeste li zadovoljni odgovori? Jako ih puno srećem i drago mi je kad me prepoznaju. Sa puno njihovih roditelja sam i prijateljica i surađujemo i viđamo se. Pa krasno je. Ja moram priznati da ja čak i ne osjećam da su baš skroz djeca, nego doživljavam ih kao odrasle ljude i vrlo ih uvažavam jer vidim da su izrasli u osobe koje su kompetentne u onome čime se bave i to je prekrasno. Ja sam zapravo oduševljena kad ih vidim kako su krasni. Evo, rekli ste već u nekoliko navrata, roditelji su zadovoljni onime što vi nudite u vrtiću. Ima li možda nezadovoljnih? Imate li vi nekih svojih problema s nekim roditeljima i kako se ti problemi rješavaju? Ma naravno, ako sam i danas spomenula da su roditelji zadovoljni, to tako nekako smatram kroz onako kada gledam većinu. Ali svaki dan se dogodi i neka situacija kad možemo biti nezadovoljni. Promatrajmo samo jedan svoj, svako svoj osobno, privatni dan i dogodit će nam se nešto s čime smo nezadovoljni. Ali ja ovdje apeliram i molim na razumijevanje svih odraslih koji dolaze u naš vrtić da shvate da mi radimo sa prekapacitiranim grupama djece i da je našim odgojiteljima teško, da pokušavamo maksimalno uskladiti potrebe djece i želje roditelja. I puno puta naravno se dogode situacije koje nisu ugodne. Sretna sam kada postoji s druge strane tolerancija, a kada je nema, onda naravno ovdje imam i podršku stručnog tima, razgovaram i sa odgojiteljima i sa zaposlenicima i pokušavamo vidjeti gdje je problem. Naravno, ja sam tu i zaposlenik grada Zaprešića, općine Brdovec, odnosno vrtića Maslačak i dužnost mi je razgovarati sa onima koji su nezadovoljni i pokušati naći rješenje. Evo, gospođo Hibl, hvala vam što ste bili gošća u našoj emisiji. Nadam se da je ovo našim gledateljima bilo informativno i na neki način edukativno. A našim gledateljima naravno želimo ugodan ostatak dana i vidimo se u sljedećoj emisiji Zapadna strana. Lijep pozdrav! Doviđenja!